Matfije, priznaj da ne bi ja to iz sebe izvlačio. Ti je mate! A? Hoću da potpišeš ove papire. Anđe, ne moš, svaka mi je najteže, ne moš mi sad zabija nož u leđa. A upeglam ju u općinske kartice u kupleraju. Ja sam znala da je on išao na kurbetine, ali da je trošio općinske pare na to, to nisam znala. Faj! Znači, ovo je Macanova zemlja, ali nije. Ti si zaposlenica, ali nisi, a? Pa najbolje bi bilo da vas troje pođete sa mnom u postavi pa da me tamo prosvjetlite, a? Ko njemu moga učiniti tako nešto grozno? Aj, malo odvrti u glavi. Aj, pa će biti jasno. Aj, jebem ti botu. Krvi ti rugoš na mi.